vidjeti kako su brijuni tada izgledali i vidjet ćemo bogatu zbirku preferiranih životinja. Evo, pogledajte lijevo, jedna lijepa šetnica kroz kamenolom nakon muzeja. Tu ću vam nešto reći o njemačkom znanstveniku, Nobelovcu, doktoru Robertu Kohu, koji je početkom 20. stoljeća izliječio tada zapuštene, malarične i močvane brijune. Ako želite jednu zajedničku ili pojedinačne fotografije, prošetat ćemo se do jedne veoma, veoma stare masline, preko 1600 godina je stara, prava rimska dama, ja volim reći figurativno, do nje je prekrasna, isto opjevana aleja pinija gdje su naše pjevačice snimale spotove. I dakle, spuštamo se u luku, 13.20, 13.30. U luci je direktno na moru jedan modern interaktivni muzej koji možete pogledati. Reći ću ja nešto što se u njemu nalazi. Evo, to bi bilo to u programu. Još jednom, 13.45 stiže brod, u 14 je povratak. Evo, lijevo je ta zgrada klasičnog muzeja. Pred muzejom jedan old timer, Cadillac Cabriolet Eldorado, koji je davne 1953. stigao kao poklon tadašnjih seljenika iz Kanade Josipu Brozu Titu. Temeljito je restauriran, u dobrom je voznom stanju, a bome i cijena je dobra ako netko poželi se i posebno voziti. O cijeni ću vam reći i nešto kasnije kad dođemo do muzeja. Evo, uglavnom u 14 sati se vozi u Fažanu koju upravo sada vidite sa ove naše brijunske strane. Par kilometara sjevernije smjestio se Peroj kao staro naselje Crnogoraca, koji se tu nastanili polovicom 17. stoljeća i koji sačuvali svoju tradiciju i običaj do današnjih dana. No, visoki crkveni toranj u pozadini na kopnu je crkva Svetog Blaža. U Vodnjanu se nalazi ova najveća župna crkva u Istri, jedna vrijedna i bogata zbirka sakralne umjetnosti, kao i mumije, svetaca i srednjovjekovnog doba. Inače, ovaj Fažanski kanal dijeli otočje od kopna, širok je nekih 3 km i dubok 11 do 16 metara. I sada ćete, drage goste, vidjeti neke objekte koji su početkom 20. stoljeća u doba tadašnjih vlasnika, austrijske obitelji Guperdize, sagrađeni. Zub vremena učinio svoje što je za obnoviti, ali imamo neke objekte iz toga doba koji su temeljito restaurirani. Na programu je sada na jesen jedna lijepa zgrada direktno u luci za obnovu. A inače, zanimljivo je napomenuti da je početkom 20. stoljeća u Beču i postojala trgovina koja se zvala Brijuni, gdje se mogao kupiti poznati brijonski carski sir, kako je bio deklariran, dobra vina, sve što je to doba na otoku i proizvedeno. Inače, ova naša otočna skupina, Brijunska otočna skupina, ona se sastoji od 14 otoka i otočića, ukupna površina je 743 hektara, Ovaj najveći, veli ili veliki brijun, on ima površinu od 561 hektara. Drugi po veličini otok je mali brijun, nalazi se nešto sjevernije od velikog brijuna, vidjet ćemo ga kasnije iz Vlakića, no ostali 12 su veoma mali otočići, rasprostranjeni uglavnom paralelno sa zapadnom obalom velikog i malog brijuna. Neki od manjih brijunskih otočića, kao što je pretpostavljam za mnoge i poznati otok Vanga, ćemo s jedne pozicije tijekom ove vožnje i vidjeti. A klima nam je, možemo reći, klima se zaista jako mijenja, svjesni smo svi toga, ipak se još može govoriti o jednoj blagoj mediteranskoj klimi, barem s ovim raslinjem, to je mediteransko i subtropsko raslinje. Dio toga ćemo vidjeti tijekom ove vožnje ili kasnije tijekom šetnje. Evo, lijepa zgrada do nas desno sa zelenim škurama je sagrađena početkom 20. stoljeća u stilu metačkog kaštela. Tu su danas lijepi apartmani pod ingerencijom državnih nekretnina Republike Hrvatske. Zanimljivo je napomenuti, u ljeto 2004. on kaštelu je na nekoliko dana boravio i preminuli tenor Luciano Pavarotti.
Bolje rečeno, gospodin Pavarotti je tada imao je koncert u obližnjoj pulskoj areni, pa bio mu je to tako reći jedan među njegovim i posljednjim nastupima. A evo, cijenjeni gosti, mi ćemo se upravo sada voziti preko jednog umjetnog nasipa koji je početkom 20. stoljeća tu i sagrađen. Naime, od ove lagune lijevo tadašnji vlasnik gospodin Kupel Vizar dao je napraviti jedan ribnjak gdje se uzgajala vrijedna bijela riba za potrebe 5 hotela, koliko ih je on tu tada i sagradio, no riba se već odavna ne uzgaja, ovaj gustiš, okolo, ovo stijenje, u proljeće idealno stanište za gniježdenje različitih ptičih vrsta. Evo, tek u tragu je pokoji galeb, galeb klaukavac, moj stručni naziv. Inače, oko 150 različitih ptičih vrsta je tu evidentirano, od najmanjih kao što su mali šareni vodomari, pa do najrijeđih kao što je i crna roda. A kada smo zapravo kod ptica, zanimljivo je napomenuti da se i prvi naziv otočja veže uz ptice. Naime, na jednoj poznatoj rimskoj karti u 4. stoljeću otočje je zabilježeno pod nazivom Insule Polarije, što bi u prijevodu značilo otočje brana. U kasnoantičkom dobu u 6. stoljeću javlja se naziv Brebona. To bi u prijevodu bilo kopno opkoljeno plitkim morem, jer poznato je da sjeverni Jadran ima dosta plitko podmorje. Kao izvedenica od Brebona na karti Venecije u 15. stoljeću po prvi puta se javlja naziv Brijune. Ovaj naziv Brijune otočje je zadržalo nekoliko stoljeća vladavine Republike Venecije iliti Serenisime, nakon toga i Austro-Ugarske monarhije, Italije, bivše Jugoslavije, no početkom 90. godina prošloga stoljeća, sukladno hrvatskom jeziku, promijenjen naziv u Brijune, kakav je danas i službeni naziv otočja. Evo, toliko o povijesti, možemo reći etimologiji brijunskog imena, o povijesnim zbivanjima i nešto više kasnije. A dakle, za ljubitelje netaknute prirode, koji dan godišnjeg odmora provesti, mislim da je idealno, naši hoteli Neptun, Istra i Carmen su otvoreni od početka 4. do kraja 10. mjeseca. Privatni automobili ostaju na kopnu i vožnja brodom je uključena u cijenu. Ovdje svi gosti, pa vi ako poželite, na sportskom modelu se mogu najnivati elektroautići, bicikle, s posebnim željama skupi oldtimer, Cadillac, kabrioleta, no Brijuni su, rekla bih, idealni za sve vrste rekreacijskih sportova. Pa evo, uz put možete vidjeti nekoliko pješčanih rupa od našeg golf terena koji je po prvi puta već davne 1922. godine, što znači u doba tadašnjih vlasnika, austrijske obitelji Kupel Vizar, napravljen. Bio je to tada golf teren sa 18 rupa kakav je i danas. Ono što danas ponosom ističemo, kao što vidite, to je potpuno drugačiji, ali pravi zaštićeni ekološki golf teren u našem nacionalnom parku, jer pri njegovom održavanju nije dozvoljeno korištenje nikakvih opasnih kemikalija, pesticida, nema niti umjetnog navodnjavanja, dakle ničega što bi opterećivalo podzemne vode, a shodno tomu su i prepreke sasvim prirodne. Evo, tu do nas lijevo u prvom planu ovo intenzivno zeleno žbunje mediteranska mirta, čije lišće miriše ugodno po limonu, inače od plodova mirte sa ovim krajima prave i ukusne likeri. No odmah iza mirte lijevo možete vidjeti nekoliko prekrasnih primjeraka domaćih zimzelenih hrastova. To su crnike ili česmine, kako ih najčešće u Dalmaciji zovu. Ovako lijepo krošno ovih crnika zahvaljujemo divljači. Dakle, jeleni košute, oni brste ovaj donji dio stabala toliko visoko koliko dosegnu i zahvaljujući jelenima koji su, možemo reći, i prizeri za ova stabla, imamo ove jedinstvene krošnje. Ako pogledate, izgledaju kao ogromni kišobrani, suncobrani, gljive, ovisi kako tko to doživljava. A u slobodnoj prirodi čak i do 1000 komada jelena, najzastupljeniji su tamno smeđi jeleni lopatari, u puno manjem broju neki 200-tinjak čini i svjetlo smeđi indijski aksis jeleni sa očevim bijelim točkama po krznu, pored njih su tu i mnogobrojni mufloni kao divlje mediteranske ovce,
Evo, divljač je očigledno ljepše dublje u šumi, što ne znači, Bože, ipak traje pun sat vremena, dio od njih nećemo niti vidjeti. Gledajući na desno plijeni ovo tirkizno plavetino našeg brijunskog akvatorija, koji inače čini skoro 80% ukupne površine nacionalnog parka, koji obiluje vrijednom bijelom ribom, brancini, orade, ostale vrste, alge, zanimljiva imena, jadranski bračić, jadranski cigani, endemične sjeverno-jadranske vrste su te alge, no ribolov je u našem nacionalnom parku i zabranjen. Pa evo, dragi gosti, nekoliko puta do sada sam spomenula Austrijanca, naime, točno 1893. tada potpuno zapuštene, malarične i močvarne brijune kupio jedan bogati bečki industrijala Čelika, čije ime bilo gospodin Paul Kupelbiser. Zahvaljujući novcima, no ja bih dodala i dobroj viziji, entuzijazmu, hrabrosti, njemu uspio pretvoriti ovo otočje jedno moderno ljetovalište sa 5 hotela, no prvo je tu veliki njemački znanstvenik, Nobelovac dr. Robert Koch, uspješno sanirao malariju, što i kako je Koch napravio, reći ću kasnije pred njegovim spomenikom, i već tada tu odmara tadašnja zapadnoevropska aristokracija, carevi, kraljevi, prinčevi, princeze, ne umjetnici toga doba, recimo Thomas Mann, James Joyce, Bernard Shaw, Richard Strauss, njemački skladatelj, je tu također dolazio, bečki slikar Gustav Klimt i mnogi, mnogi drugi. Tradicija s visokim gostima, bolje rečeno s političkom elitom, nastavila se i Titovim dolaskom na Brijune, no o tomu i nešto više kasnije. A evo sada desno preko puta nas, malo sjevernije od velikog Brijuna, možete vidjeti i drugi po veličini brijunski otok, to je Mali Brijun. O muskom kanalu, kanalu Tisnacu, jučer smo iz Vlakića, dragi gosti, vidjeli nekih 20 jelena kako preplivavaju kanal. Išli su sa velikog na Mali Brijun, malo su poželjeli očigledno napraviti godišnji odmor. Danas to nije slučaj, ali ne dođe to tako često, moram priznati. Inače, na Malom Brijunu se nalazi jedna od najvećih austrougarskih utvrda općenito na Mediteranu. To je utvrda Brijune Minor, građena od 1895. do 1900. na pet katova. Ova velika utvrda, pretpostavljam da je mnogima je poznata, ona služi preko 20 godina kulturnim svrhama. Pa tako svake godine u 7. i 8. mjesecu imamo već etablirano Brijunsko kulturno ljeto. Rade Šerbeđe, odnosno njegov teatar ulici snostaju s tog projekta. Puno poznatih glumaca, možemo reći kako se to popularno kaže, iz cijele ove naše regije pa i šire. Recimo, Richard III je igrao prije par godina na British English sa velikom Vanessom Redgrave. Evo, dakle, do godine će biti 25. sezona, već je nešto i najavljeno. A kralj Lear, koji sve ove godine igra, mislim da svatko ko može, treba ga i pogledati, da je to zaista jedno pravo remek djelo, kao i ostale predstave. Evo do nas, desno, bušin ili ti divlja stjenovita mediteranska ruža, u punom cvatu je zaista onako intenzivnog mirisa. I još par podataka o Malom Brijunu. Evo, naš nacionalni park organizira tijekom upravo 9. i 10. mjeseca nedjeljom i ponedjeljkom lijepe cjelodnevne izlete na Mali Brijun. To je jedna posebna ponuda za jesen i ponovno za proljeće. Dakle, u programu je posjeta ovoj velikoj utvrdi, ali ima jedna lijepa staza kamene priče koja se posjećuje. Rekao bih za Mali Brijun, to je jedan pravi muzej, dispezirani muzej na otvorenom, gdje se što šta može vidjeti, dakle, od geologije, od tih ratnih fortifikacija do lijepe prirode, svega pomalo. A Malo
po malo mi stigao smo i do sjevera otoka, bolje rečeno do safari parka, čija je površina oko neke 9 hektara, u kojem živi oko 80 biljojda, uglavnom iz Afrike i Azije, no i neke naše autohtone vrste ćemo tu i vidjeti. Zaustavit ćemo mi tu na 10 minuta pored jedne velike slonice koja se zove Lanka. Naime, početkom 70. godina prošloga stoljeća tadašnja indijska premijerka Indira Gandhi zapravo darivala je par slonova bebica Sonija i Lanku, koji su tu 40 godina skupa proveli. Sonija uginuo prije nekih godina, a sukladno pravima nacionalnog parka nema više uvoza egzotične životinje, više se ide na domaće autohtone vrste koje ćemo usputi vidjeti. Ali sada za početak desno tri noja, dvije tamno sive su ženke, crni je mužjaka, mislim da uživa u društvu dvije dame. Naprijed desa stoji plava tabela Park dinosaura. Zvuči skoro kao iz Spielbergovog filma Jurassic Parka, ali zaista dalje desno, van safarija, direktno na kamenim pločama, imamo zanimljive propisne otiske, originalne otiske od tih velikih kopnih mazova, dinosaura. Radilo se o mesojedima koji su živjeli prije 120 milijuna godina od doba donje krede, no oni su se sada samo s elektroautićima i biciklima za posjetiti, ali jedna dobra kopija ima u centru ovom interaktivnom muzeju direktno u Luci. Evo desno, uklanjali su nam ove snježo-bijele istarske koze. Koza kao simbol ovoga kraja ima na istarskoj zastavi. Prošlu subotu je bilo natjecanje za misicu najkozu u Savičenti, a prije nekih 10 godina i mi smo dobili tu najkozu, naravno tu je i potomstvo. Desno tamno smeđa indijska sveta goveda, zebu krave sa dva mala teleta koju uživaju u ovom jesenjem suncu. Evo, tu su nam i zebrice, među zebrama jedna bijelosmeđa ljama ili ti bezgrba južnoamerička deva, dobra je prijateljica sa zebrama, otkad je izgubila svoju obitelj, ali ima od tada nekih godinica već. Evo, naprijed lijevo je nastavak istarskog etnoparka, pa ćete vidjeti prilično krupne ove istarske ovce, pramenke, vidjet ćemo mnogobrojne crne istarske magarce ili tovare, po kojeg dalmatinskog sivog magarca također. Evo, ako netko od vas hitno treba zahode, desno u ovom smeđen kontener su zahodi, naš vlak će zaokrenuti ovdje pa ćemo zaustaviti na 10 minuta. Tu je mali bar, mogućnost osvježenja, ali kasnije će biti prava pauza, tu je mogućnost pušenja, evo vidite imamo tu pepeljare, a lijevo je, negdje bi se trebala pokazati naša slonica Lanka, koja je u 8. mjesecu napunila 52 godine. Inače, još jednom, posljednji originalni pokon, pokon Indire Gandhi, i općenito jedini slon, odnosno slonica u ovom slučaju, kod nas u Hrvatskoj. Desno možemo reći u bazenu jedan rehabilitacijski centar za povrijeđene morske kornjače i glavne. Znaju istarski. No, ovo je ti pozira, ja mislim. Opa. Ja sam bolje fora. Eto. Kapu.
dođem u Povljanu. Da. Znaš kak' oni kažu koji smo djete ima i ovaj. Da, vidio sve te. Dobro, da vidimo, glevo drvo. Lepo je. Jak je ugodna temperatura i sve i vjetar. Ali imamo 3 minute, hoćemo sići? Sićemo ako su tamo još naši. Već ti ćeš stići, ja ću možda kasnije. Pa idemo dalje. Mi ne potičemo, mislim da je da bolje da bolje dvoje četiri. Uslo, mogu nas na zavoju tu skupiti. A to sam si ja mislila da imaju drugi put, to moraju proći, ne? Dobro. Eno još zebre. Idu prema nama, to je to. Idu prema nama. Bratić uzeo sad prije mjesec dana, sat vremena. Nekoliko različitih kontinenta da su životinje zaista pronašle pravi dom, suživot jedne sa drugima, upravo tu kod nas na Brijunima, bez ikakvih problema. Ispod ovih pinija jedna zanimljiva višekutna klupica gdje se može doći, sjesti, okretati, uživati u morskoj pučini sa pogledom na male brijunske otočiće, otok Vrsar i otok Vangu. Evo, dakle, ovi elektroautomobili, ima ih dosta na sportskom odjelu u samom centru, vidjet ćete to kasnije, ako eventualno netko hoće malo i to, 40 eura košta sat vremena, bicikle sat vremena je 7 eura. A na desnoj morskoj strani na obzoru će vam se upravo pojaviti dugi uski brijunski otočić, to je otok Vanga. Iz ptičje perspektive gledano Vanga izgleda kao jedna otvorena školjka sa sjevernim rezidencijalnim južnim gospodarskim dijelom. Na Vangi dolaze netko od protokolnih gostiju, naši predsjednici, svi dosadašnji su ljetovali na Vangi, što znači da je još uvijek zatvorena za javnost, a Josip Broz Tito je tamo puno svojeg slobodnog vremena provodio, njegovo doba su sve to tamo i sagrađeno. I dva vinska dobra podruma imaju sa dobrom vinotekom. Sada samo sa specijalnim dozvolom državnih nekretnina iz Zagreba se može Vanga posjetiti. I evo, dragi gosti, sada kada smo napustili Safari Park, vozit ćemo se zapadnom stranom otoka. Svuda oko nas je ovaj pravi gustiš od niskog zimzelenog raslinja koji se zove makija, a makija je zapravo talijansko ime za ovako gusto zimzeleno raslinje i posebno je dobro ovdje na zapadnoj strani sačuvana. Na istočnoj strani gdje su naši hoteli, makija je već odavna iskrčena i tamo je zasađeno egzotično bilje, i od tog bilja ćemo i vidjeti pred kraj našeg programa. Po razliku između makije na lijevoj i desnoj strani da se dobro očiti, desno je sve zagrađeno, pa ni pjeleni nemaju pristupa, povijuše prije svega tetivika, kraljica makije i ostale, sve to splete u jednu gustu, skoro neprohodnu mrežu, lijevo gdje jeleni što očiste, obrste, sve prohodnije i prozračnije,
šljivake, dakle jedan zbroj različite vegetacije, različite stabala. Evo, nekome je poznata i planika, ili što bi na engleskom bilo strawberry tree, ili na engleskom edber balm, jer kuglice plodove su zaista slični plodu jagode. Pa evo, naprijed desno ćete sada uočiti nekoliko teh planika, odnosno drva jagode, evo na našem prijevodu. Kuglice još nisu zrele, inače moj jestiv je plod, no ne previše, na neki način djeluje kao pravi prirodni opijat. A inače nekih oko 10% ukupne površine otoka upravo ovdje na zapadnoj strani još uvijek zatvoreno za javnost, gdje su i tri ljetne rezidencijalne vile sa velikim parkovima oko njih. Pa upravo tu desno možete vidjeti ulaz u park prvosagrađene ljetne rezidencijalne vile. Iza se nalazi vila Jadranka, koja je davne 1931. godine sagrađena, tada pod nazivom Vila Madonna. Jedna njemačka obitelj ju izgradila za svoje potrebe, a među rezidencijama jedna slatka uvalica, uvala Slana. Evo, i ona se ponekad ljeti koristila kao mala plažica, mada mi imamo na suprotnoj strani službenu hotelsku plažu, jednu javnu plažu, po ljeti naravno i sa restoranom. Gosti pronađu i koji kutak za sebe, recimo obalni pojas oko Velikog Brijuna iznosi 26 km. A sada ćete desno vidjeti ulaz u park najpoznatije ljetne rezidencijalne vile. Iza se nalazi Bijela vila. Bijela vila je sagrađena 1953. godine. Ona i danas služi instituciji hrvatskog predsjednika kao ljetna rezidencija. Pa evo, Zoran Milanović recimo primio je tu prije 3 godine i princa Alberta od Monaka, ili sad već bivšeg slovenskog predsjednika Pahora, austrijskog predsjednika itd. Josip Broz Tito u Bijeloj vili ugostio 90 stranih državnika i 60 različitih zemalja svijeta. Dakle, sva velika imena toga doba su tu dolazili, od okrunjenih glava, od kraljice Elizabete, druge Njemca, Vilija Branta, Fidela Castra s daleke Kube. Evo, možda sam i namjerno istaknula političare iz različitih političkih sustava, neki se možda i sjećaju. Naime, 1956. godine u Bijeloj vili je utemeljen pokret nesvrstanih. U tadašnje hladno-ratovsko doba podijeljenost između NATO pakta i Varšavskog pakta, još jednostavnije rečeno između Amerike i Sovjetskog saveza, Tito, Nasser iz Egipta i Nehru iz Indije su Brijunskom deklaracijom potpisanom u Bijeloj vili utemeljili te nesvrstane zemlje, koje su sve pripadale tom tada velikom i jakom pokretu, vidjet ćemo kasnije na karti svijeta u muzeju. No, nisu samo državnici pogodili Brijune prije nekih 50-ak godina, bili su tu i naši umjetnici, Miroslav Krleža sa suprugom Belom i više puta, Ivan Meštrović, Antun Augustinčić, no i svjetski poznata imena, recimo Elizabeth Taylor i Richard Burton, koji je glumio Tita u filmu Bitka na Sutjesci, zatim dakle i Sofia Loren, Gina Lollobrigida, ostali čiji ćemo fotografije vidjeti kasnije u muzeju. Posljednji 15-ak, 20 godina imamo ponovno poznate prominentne goste, recimo John Malkovich, Sting, Steven Spielberg, John Bon Jovi, Bill Gates je bio i prije nekih 20-ak godina, ostali koji uglavnom kada su tu i žele sačuvati svoju privatnu sferu, rekao bih onako najjednostavnije ostati inkognito. Ovaj otok mi zaista pruža idealne uvjete za to, jer nema paparaca, ne barem onih u profesionalnom smislu. Evo, zaista mi je drago da ste vi u ovolikom broju odabrali Brijune, da ste naši gosti, a nije nebitno napomenuti da se nacionalni park i najvećim dijelom upravo i samofinancira od utrška naših turističkih djelatnosti. Tijekom vožnje možete vidjeti jednu raznoliku i bujnu vegetaciju. Na otoku je nekih oko 700 različitih biljnih vrsta. Najzastupljenije su domaće autohtone, kao što su jedinstvene brijunske šume crnike, lovora, makija, divlja orhideja se recimo u proljeće može vidjeti tu i u punom cvatu. Tu se smjenjuju vezene egzotične vrste kao što su lijepa stabla cedrova,
eukaliptus, bambus, sekvoja i upravo je da bogati biljni i životinjski svijet, odnosno dobro očuvani ekosustavi, kako kopani, tako posebno bi naglasila i podmorski, oni su doprinijeli tomu da se Brijuni 1983. proglase nacionalnim parkom, a po prvi puta su od prije točno 40 godina u proljeće 84. godine i otvoreni. Naravno, sve dublje u šumi ostaje ležati sukladno pravilima nacionalnih parkova, što prirodnije, to je bolje. Ima tu puno ovih staza, cesta, šetnica, a recimo neki gostu se odlače i instalirati našu aplikaciju Brijuni Pocket Guide, pa sa elektroautićima, biciklama, onako istraživački, vidjeti još neke punktove koji nisu u standardnom programu. Recimo, vrijedno je pomenuti jedinstveni, potpuno istraženi arheološki lokalitet Bizantski Kastrum na zapadnoj strani otoka i do njega i Bizantska bazilika Svete Marije iz 6. stoljeća, neki vidikovci iz početka 20. stoljeća i tako dalje. A ako pogledate gore desno gdje su ove radarske antene i mali krovic uočava, tamo je zapravo i najviši vrh Brijuna. Bela straža se zove, visok je svega 42 metra, što zapravo govori o jednoj niskoj konfiguraciji brijunskog tla. Tamo su Austrijanci također sagradili veliku utvrdu, zove se Tegithofa, sagrađena je 1864. i dobila ime po austrijskom viceadmiralu Wilhelmu von Tegithofu. Inače, obližnja Pula je polovicom 19. stoljeća i proglašena glavnom ratnom vojnom lukom Austro-Ugarske monarhije. Nakon toga oni grade prstenovih utvrda kao zaštitu protiv tada također moćne talijanske flote. Desno dolje možete vidjeti prazne bazene od jednog veoma starog zoološkog vrta. Ovaj zoološki vrt je davne 1911. utemeljio jedan Njemac iz Hamburga, Karl Hagenbeck se zvao. Brijuni su tada za njega bili jedna aklimatizacijska stanica između zapadnoevropskih i egzotičnih zemalja. Kasnije ponovno bio tu zoološki vrt, od 95. više ne. Tadašnjom uredbom je zabranjeno držanje životinja ovako zatvornih tu u nacionalnom parku i mesojedi su uglavnom prebačeni u zoološki vrt Zagreb, Bjelovice i Osijeka, tu žive samo biljojedi koji se svuda slobodno i kreću. Evo, malo po malo mi se spuštamo na ovu istočnu stranu, naš centralni dio, no vozit ćemo se još nekih 10-12 minuta dalje panoramski, uskoro ćemo vidjeti ostatke velikog rimskog kompleksa iz prvog stoljeća. Lijevo, stara, u suncu okupana trenutačno mramorna skulptura Majka sa djecom, Liti ljubav, iz doba je austrijske obitelji Kupelwieser iz 1905. Tu je crkvica Svetoga Germana koju ćemo nešto kasnije pogledati kao izložbeni prostor. Kasnije će ovdje biti i pauza prava, naš snack bar sa suvenirnicom, nalazi se u ovom lijepom ambijentu Mletačkog kaštela. Kaštel je 16. stoljeća, kula do njega, najstarija građevina, obrambena kula iz doba Venecije iz 12. stoljeća. Mariju, kako je došao?
Desno je okrugla kamena kućica, kažun ili poljarica, tipična gradnja za ove predjele, koja se gradi uvijek suhozid metodom, bez ikakvog vezivnog materijala. Evo, desno je u kamenolu 50. godina prošloga stoljeća napravljeno ljetno kino. Imamo mi tu i danas filmove sa Pulskog filmskog festivala, koji se mogu pogledati na Brijunima, ali i po koju teatarsku predstavu u sklopu Brijunskog kulturnog ljeta. I kao što vidite, dragi gosti, cijelo vrijeme ove vožnje smenjuju se livade sa šumom, sa park šumom, pa čak i nešto više od 50% ukupne površine otoka je pod šumom. Zato je ovo pravi zeleni otok, prava zelena pluća našeg sjevernog Jadrana, gdje se ovo zelenilo onako lagano rubno uz mora, utapa u tirkizno morsko plavetilo. Evo, desno je cijela šuma lovora, začinskog lista, koji raste autohtona vrsta tu na Brijunima, a lovorova stabla su tu naprijed lijevo okvirila u ruševnu crkvicu Svetog Antona iz kraja 15. stoljeća. Evo, spoj prirodne i kulturno-povijesne baštine. Imamo mi na Brijunima i Brijunski mediteranski vrt otvorenoga je tipa za sve vidjeti. Evo, imaju neke akcijske cijene sada u jesen ili u proljeće. Tri noći, dakle dvije noći, tri dana, pa može se i to bukirati, još ima vremena. Inače, par riječi o brijunskoj povijesti, kratki pregled bi dala. Još u prapovijestnom dobu, brončanom dobu, se tu nastanju ilijska plemena, gradeći na najvišim uzvišenjima svoje nastambe, takozvane gradine, opasane jakim bedema građenim u suhozidu. Kao dio Ilira, oko 1100 godina prije Krista su registrirani Histri, po kojima Istra i dobila svoje ime. No, Rimljani su porazili Histre u drugom stoljeću prije Krista i oni vladaju tu sve do kraja 5. stoljeća do pada zapadnog rimskog carstva. U 6. stoljeću tu su Bizantinci, odnosno istočno rimsko carstvo, u 8. Franci Karla Velikog, u 9. Slavenije, odnosno Hrvati. Sa Hrvatima stižu i Benediktinci koji ih podučavaju kršćanstvu. Od početka 14. do kraja 18. stoljeća Brijuni su u privatnom posjedu četiriju bogatih mletačkih obitelji. Nakon toga imamo kratku vladavinu francuskih Napoleonovih trupa, takozvane Ilirske provincije, a 1815. na Bečkom kongresu otočje je potpalo pod Austro-Ugarsku monarhiju, pod kojom je do 1918. do kraja Prvog svjetskog rata. Od 1920. do 1943. tu su talijanske trupe, od 1943. do 1945. njemačka podmornička baza bila je djelomice tu, djelomice u Puli, 1945. izravno kao tadašnja zona B, otočje je pripojeno matici zemlji, tadašnjoj Jugoslaviji, od 1991. dio Republike Hrvatske. Evo, to bi jedan najkraći mogući sažetak butnog brijunskog vremeplova, samo da dobijete uvid u sve narode koji su prohujali ovim lijepim malim prostorom, ostavljajući tragove kako materijalne, tako i duhovne kulture. A tragove materijalne kulture iz doba staroga Rima ćemo odmah po naprijed desno i vidjeti. Tu je prekrasan zaljev Berige. Val Catena se zvao originalno na latinskom kada su Rimljani, spoznavši u iskonsku ljepotu oko zaljeva, sagradili ogroman kompleks koji je opasivao zaljev u dužini od preko 1 km. Centralni dio čina je luksuzna maritimna vila, čije ostatke vide tu na brežuljku. Terasa su sagrađena, otvorna i dostupna k moru. Očigledno neka događanja će tu biti, čini mi se, možda i vjenčanje, ovako kako je postavljeno sa 4 stolice kumovi. Ne znam da li tako mi nekako izgleda, sve moguće organizirati na Brijunima. A upravo je to lijepo do ovog venernog hrama, ostatka venernog hrama. Inače, Venera kao rimska božica ljubav po predanju izrasla iz morske pjene, bila toliko nježna i lijepa. Pred nama su još ostaci rimskih prostorija za relaksaciju, kao što su rimske terme, sauna i fitness centar, takozvani gimnazijum, kako se tada i zvao. No, paralelno sa vlakićem, neki 15 metara od nas udaljeni, lagano pod morem, nazoru se obrsi jedne tamne linije. To je naime potonula rimska kamena obala koja se danas nalazi oko metar ispod razine mora, a to dolazi od tuda što se razina mora svake godine za skoro 1 mm i povećava.
Evo, ništa od naših prirodnih biokosilica, naših jelena srnica, u ovom terminu, nažalost, nismo ih uspjeli vidjeti, no desno uz rub šume je jedna hvateljka za jelene. Naime, naši stručnjaci vode o tomu računa da jedna ekoravnoteža između biljnog i životinjskog svijeta uvijek postoji, kada se jelena množe, kad je više ih od nekih oko 1000 komada, zapravo hvataju se žive ovim hvateljkama, a onda se šalju na kopno, po pravilima se ne ubija niti jedna od ovih vrsta. Pa evo, drage goste, naša vožnja lagano se približava centru. Pošli smo tri vlaka i prilično veliki broj ljudi, dogovorili smo ovim vodiči, mi ćemo zaustaviti malo prije centra, pored jedne veoma stare masline, preko 1600 godina je stara naša masna, ja figurativno kažem rimska dama, da se ne vraćamo nakon muzeja, ovako nešto praktično, pa će kad vlakić zaustavi pored masline, svi se iskrcavamo, ako želite zajedničku fotografiju, pojedinačne fotografije, rado ću napraviti, onda idemo lagano prema centru, tu su neke skulpture usput za pogledati, a nakon toga ćemo kratko crkvicu koju minuticu pogledati, a nakon toga će biti pauza, muzej, sve što sam rekla. A prije stare masline sada će vam do tenis terena se pojaviti prekrasna romantična aleja pinija koja je 1905. u čast Njemca doktora Roberta Koha zasađena. Evo, 90. godina prošloga stoljeća kad išla na Eurosong, djelomica i tu snimala video spot Doris Dragović, dijelove pjesme Rekao si i Nina Badrić, naši dosta još, Matej Meštrović, Stjepan Hauser i tako dalje. Evo, aleja pinija, 1905. zasađena. Toliko su nam stari, otprilike oko 120 godina, ovi cedrovi koji vidite kod nas. Sad kad se iskrcamo, pokazat ću vam ove zanimljive češere, šiške od ovih libanonskih himalajskih cedrova. A naša stara rimska dama, još jednom preko 1600 godina je stara. Tu je na lijevoj strani, tu ima i opis na četiri jezika. Evo, molim vas kad vlak zaustavi, sve sa sobom ponesite, ne vraćamo se natrag u vlak jer do centra je svega nekih par minutica. Naravno, prvo fotografiranje i ostalo što želite. Hvala na pažnji, izvolite, tu se iskrcavamo. Koki, koki. Dobre, koki bad boy. Manje kazni, napisam. Magrija. Jebe nije. Jebe nije. Još manje. Koki popi vode. Ajde, tamo ljepše. Crveni je ljepši. Baš si pići, koki. Sad smo hodali 5 minuta. 10 minuta smo hodali. Hodali smo 4. Thank you.